Je li strancima teško učiti hrvatski? 4. međunarodna ljetna škola hrvatske kulture i jezika u Pirovcu. Od subote se u Pirovcu održava 4. međunarodna ljetna škola hrvatske kulture i hrvatskog jezika. Skupina studentica iz cijelog svijeta obogaćuje svoje znanje hrvatskoga, ali i uče o našoj zemlji. Ovo je predavanje profesora Danijela Labaša o medijima kao nositeljima hrvatskog identiteta. Na kraju mogli bismo reći zaključno da mediji mogu, da nužno nisu bili, i posebno hrvatski mediji, nisu nužno nositelji hrvatskog identiteta, ali imamo jako puno dobrih pozitivnih primjera, posebno u filmu. Studentice su slušale i o gotovo nepoznatom poljskom prijevodu Gundulićeva Osmana, a iza njih je i svakodnevno vježbanje hrvatske gramatike i pravopisa. Primijetili smo kod stranih studenata slavistike, osobito koji još usto posebno studiraju hrvatski jezik, veliki interes i za hrvatskom kulturom i za upoznavanjem Hrvatske i hrvatskim jezikom. Uz formalnu nastavu polaznice sudjeluju i u kvizovima i igrama, a ne prođe dan bez kazališne radionice. Moji roditelji su gradišćanski Hrvati i upravo zato sam se upisala na slavistiku u Budimpešti. Studirala sam hrvatski jezik tamo i sad sam došla tu na ljetnu školu da malo još učim. Hrvatski je poseban jezik, vrlo mi se sviđa i mislim da imam šire perspektiva sa Hrvatskom na cijeli Balkan i cijelu Europu. Za razliku od ovih dviju studentica koje hrvatski jezik uče kod kuće, ova je Amerikanka nakon ljetovanja u nas odlučila progovoriti hrvatski. I dobro joj ide. Učim hrvatski jezik jer volim Hrvatska i hrvatske hrane i tako dalje. Ljetna škola završava u subotu, a organizirali su je Hrvatski studiji sveučilišta u Zagrebu.